Ovo je međunarodni 60. po redu i najstariji festival dječji u svijetu čak i prvi post-covid festival na području kulture. Koliki je uopće značaj ove manifestacije za Hrvatsku, Dalmaciju i Šibenik? Jako je važan na više razina. U prvom redu važan je za Šibenik, za djecu Šibenika kroz tih 60 godina. To je blagoslov da možete u svom gradu zapravo doživjeti toliko umjetnosti, toliko gostovanja iz cijelog svijeta, radionica. Jednostavno, djeca su od najmanjih nogu uronjena u kreativnost i to je najveća vrijednost. S druge strane, sami ste rekli, 60 godina kontinuiteta nije lako održati. Lako je pokrenuti manifestacije, nije ih lako održati, a posebno ih nije lako održati na ovoj razini. A ove godine to je sve zajedno bilo zahtjevnije. Sve ono što smo planirali za ovu veliku obljetnicu moralo je nekako biti drugačije organizirano, ali mi smo već početkom svibnja poslali poruku svim ravnateljima nacionalnih festivala da očekujemo da se ovo ljeto festivali odviju, naravno u drugačijim okolnostima, i da fokus stavimo na hrvatske umjetnike koji su nekoliko mjeseci zbog COVID-a zapravo bili bez ikakvih angažmana. Tako da pred nama je jedno izdanje koje ni po čemu ne zaostaje za prethodnim godinama. Čak smo uspjeli imati i neka međunarodna gostovanja, nekoliko izložbi, neke radionice koje će se odvijati online. I ja bih samo željela zahvaliti i pohvaliti ravnatelja Jakova Bilića i sve njegove suradnike da su bili kreativni i prilagodili se ovim okolnostima. I naravno, želim svima da uživaju, da provedu puno lijepih trenutaka uz predstave, radionice, i naravno da ostanu odgovorni, da vode računa o svim preporukama, da drže fizičku distancu, jer tako ćemo se svi zajedno zaštititi i zapravo omogućiti da ove kulturne manifestacije se nastave i dalje. Hvala vam puno.